Pa dobro, prije svega pozdrav svima i treba prije nego što krenemo reći da imamo da negativan rezultat iz prve utakmice, ali mislim da smo pružili dobru igru. Nažalost, one šanse što smo imali nismo zabili. Slovan se pokazao kao izuzetno čvrsta, organizirana momčad koja ima glavu i red, momčad koja zna što želi, to smo znali i prije susreta. I jednostavno, sad u ovoj utakmici jasno je da je Slovan favorit, s obzirom da imaju prednost prve utakmice 1-0, ali naravno da nije ni izbliza ništa gotovo. Aktivan je rezultat i za nas, i jesmo u zaostatku, ali vjerujemo da ćemo pružiti dobru igru i da ćemo proći u drugi krug, dakle, trebamo dobiti utakmicu. Trener, na čemu temeljite optimizam pred sutrašnju utakmicu? Jednostavno na tome što smo odigrali dobru utakmicu u doma protiv Slovana. To je temelj za zalog za optimizam. Mislim da ukoliko ponovimo takvu utakmicu, još malo dodamo gasa, što ja čvrsto vjerujem da možemo, da imamo za to sposobnosti, onda mislim da možemo napraviti dobar rezultat. Kako inače stanje sa igračkim kadrom? Jesu li svi igrači spremni za utakmicu i jeste li već odredili da se sastav za susret? Hoće li biti određenih promjena u odnosu na ono momčad koje je nastupilo u Mostaru? Pa sigurno će biti određenih promjena. Svi su zdravi na dispoziciji, Nemanja ima još problema od prošle utakmice, to je znano. Magdić već duže vrijeme nije s nama. To je isto poznata priča, a svi ostali su na dispoziciji spremni za sutrašnju utakmicu. Koliko Zrinskom igrači koji su možda bili van ritma i koji su imali određenih problema s ozljedama ranije, danas su ipak u nešto boljem stanju, tu prije svega mislim na Stanića, Kožulja, Čuže, propustio dio priprema, sigurno su sada ključni ekipi i sigurno su u boljem ritmu nego što su bili kada su došli. Ma to je jasno sigurno da svi ti momci koji nemaju kontinuitet, koji su imali problema po putu, naravno da ne mogu biti u ovom dijelu sezone u optimalnoj formi, treba će im sigurno neko vrijeme da ulove ritam, na dobrom su putu, ali kažem, za sve treba vrijeme. Oni jesu u boljem stanju nego što su bili, još uvijek nisu oni u punom ritmu, ali iz dana u dan su sve bolji. Da, iako niste bili trener pre godinu dana kada je Slovan igrao sa Zrinskim, da li ste možda igrače motivirali, a i tim susretom, iako je rezultat bio negativan za Zrinski? Ma dobro, to je priča koja je prošla prije godinu dana, jednostavno u nogometu je puno jedan dan, ne godinu dana, tako da ovo je jedna potpuno druga momčada i Slovan je nešto mijenio, tako da ne vidim da bi to bilo svrsishodno, jednostavno godinu dana je puno vremena i to je potpuno nova priča. Pitanje je bilo da kako vi sada gledate na današnji Slovan, što vam se najviše sviđa, što mislite o igri Slovana? Slovan ima puno kvalitetnih pojedinaca, ali sad ne želim nabrajati pojedinačno i sigurno će neko izostaviti, pa bi možda moglo ispasti nespretno ono što je najjača snaga Slovana, to je čvrstoća, kompaktnost, iskustvo, to je momčad koja igra na rezultat i u svakom momentu zna što želi, ne gubi glavu niti u jednom momentu, čak i kad imaju igrača manje, znaju što rade i znaju kako doći do rezultata. Pitanje Voloć i Vježe, veli prve poludobne, pitanje je bilo da li shvaćate da vrlo vjerojatno će se do sastava vratiti Vajs Kucka, a time kako mislite da će se promijeniti stil igra Slovana? Pa ne mislim da će se puno stil igre Slovana promijeniti, Kucka i Vajs neću biti sad otkriti toplu vodu ako kažem da su oni izuzetno bitni igrači za Slovan, to je evidentno. Kažem, ne očekujem u tom dijelu neke spektakularne promjene. Naravno da nam ne ide u prilog što izuzetno takva dva kvalitetna igrača se vraćaju, ali što je tu je, jednostavno to je činjenica koju treba prihvatiti i na nju se adaptirati. Današnja informacija je vrlo vjerojatna da će sad biti rasprodano više od 20.000 ljudi. Što mislite o takvoj kulisi za takav važan susret? Pa ništa, to samo dokazuje koliko je utakmica važna za Slovan. Sigurno da će to dati dodatnu energiju momčadi, ali isto tako imat ćemo i mi svoje navijače. Sigurno će ih biti u lijepom broju, imat ćemo potporu, tako da evo, sutra je
praznih nogometa, pun stadion, treba se veseliti tome.